Dragi gledatelji, prijatelji i vjernici Hrvati, I pratitelji. evo da rezimiramo današnji dan. Hodali smo od Slunja do Plitvica. Po putu smo naletili na obitelj Palijan, koji su nas kratko ugostili, prepoznali su Tomu sa podcasta Da, evo. i njegovih braniteljskih uspjeha. Onda smo dalje nastavili prema Plitvicama i već pred Plitvice smo stali još kratko kod gospođe Janje u apartmanu. I tu je po nas došao, zato što se priprema veliko to nevrijeme i tako, po nas je došao Ivica Jandrić, predsjednik udruge branitelja Domovinskog rata iz Plitvica. Plitvica, ja mislim, da. Valjda dobro govorimo. I Korenice. Ako smo fulali, da isprika, jel? Tako da nas je on zbog lošeg vremena i kiše pokupio i zajedno smo svratili kod spomenika Josipu Joviću, prvom hrvatskom poginulom branitelju u Domovinskom ratu. Zapalili smo svijeću koju nam je zamolila nas je Marta Slezak-Martinko iz udruge PZO-a Dragovoljaca Domovinskog rata Zagreb. I nakon toga smo produžili do Korenice. Tu smo se u društvu Ivice Jandrića malo okrijepili i ostavio nas je u smještaju u župi Svetog Jurija Korenica. Tu ćemo prenoćiti, sutra ćemo se ovdje odmoriti, jer najavljuju jako loše vrijeme, čak tuču negdje, kiša. 2 stupnja pada, snijeg će biti isto. Tako da ćemo to nevrijeme iskoristiti za svoju okrepu i odmor. Malo nam je potrebno, evo, saniramo se i malo opuštamo, sabiramo dojmove, šaljemo poruku istu kao od prvog dana. Ljudi moji, zajedništvo Hrvata treba biti uz Božju pomoć spojeno i to je jedna od misija koju nismo mi planirali. Dragi Bog preko nas nešto radi, što radi, dobro radi i ja mislim da je više nego što smo mogli reći. Jednostavno nemam riječi za ovo što se događa i što doživljavamo. I samo da ja dodam još, evo, toliko imamo podrške, toliko nam se svi javljate. Hrvatska je toliko lijepa i da jednostavno mi hodamo sa suzama u očima i punim srcem drhtimo, lebdimo od prekrasnih tih blagoslova. Svi osjećaji su tu prisutni, tako da, kako kaže moj Toni, suza, osmijeh, molitva, pa kad vidiš gdje su stradali naši Hrvati, ne samo proteklog Domovinskog rata, nego kroz povijest, onda nekako se zamisliš, pa što mi radimo? Ne radimo mi to, ljudi, to radi dragi Bog preko nas. Tako da uz ovu poruku šaljemo blagoslov i budimo zajedni. Ko zna šta nas čeka, dragi Bog nas spaja. Eto, izgleda da je odabrao Tončeka i mene za jedan dio da odradimo, vi drugi, treći, peti, 10. i nema tu puno priče, idemo naprijed, jer jedino naše zajedništvo možemo opstati uz Božju pomoć, uz njegov blagoslov. I tu sam ja bez teksta dalje. Budite blagoslovljeni i laku noć.